Pan Isus i Marija, dobro jutro, za koga dobro jutro, za toga dobro jutro, dobar dan, dobro večer. Evo svima vama koji gledate ovaj naš vlog, nalazimo se još na kraju jednog dana i sigurno svatko od nas krajem dana zna reći umoran sam ko konj nakon kaubojskog filma. Evo otprilike tako to funkcionira. Što možemo napraviti da se odmorimo? Jer često se osjećamo upravo kao ovdje u nekom zatvoru. Tamo more, zalazeće sunce, a ja ne mogu van. Što učiniti? Kako se odmoriti? Vrlo jednostavno. Često gledam ljude, osobito žene koje dolaze u crkvu pa se sa lepezom lepeziraju jer je vruće u crkvi. To je slika svi u nas. Tako je s nama. Dolazimo u crkvu, jesmo s Isusom, ali uvijek nam nešto smeta, uvijek nam nešto ne dozvoljava osjetiti radost, osjetiti mir u srcu. Što kaže Isus? Vrlo jednostavno. Dođite k meni. Mi znamo što znači doći Isusu. Ok, ali mi dolazimo, onda nakon 5 minuta kažemo Isuse, ali ja moram ići jer ja imam nešto za raditi. Zato ne mogu s tobom ostati. Isus, kad nas poziva da njemu dođemo, onda to znači da ostanemo zauvijek s njim. Kad si već došao jednom Isusu, ne možeš misliti na to kako ćeš izaći. I druga stvar, vrlo važna, to jest Isusovo srce. On kaže, ja ću vas odmoriti. Ali prva stvar, od čega će nas Isus odmoriti? Naravno, nakon cijelog dana kad radiš, onda se odmoriš, prespavaš pa odmoriš. Ali postoji jedan drugi odmor o kojem govori Isus. Taj se odmor povezuje sa ropstvom, sa grijehom. U toj riječi, grčkoj riječi, zapravo izmoren čovjek je čovjek opterećen. Čovjek koji nije slobodan, čovjek koji živi u takvoj jednoj rešetki pa ne može van, iako je tamo lijepo. Isus kaže, ja ću skinuti tu rešetku, ali daj mi svoje srce. Prepoznaj da kad gledaš moje srce, ti ćeš prepoznati u mom srcu da si čovjek, da si pravi čovjek, da si pozvan na slobodu. Ponizno srce je Isusovo srce. Kakvo je moje srce? Ako stajem stalno na prsta, ako želim dokazati ono što nisam, onda srce je zatvoreno i na druge. Danas se Isus poziva, kreni i daruj svoje srce drugome. Drugome koji je mali, koji je opterećen, koji je izgubljen. Možda danas se ti tako osjećaš iza rešetaka, ali tvoj dan slobode dolazi. Dođi Isusu, ostani s njim, jer on te želi odmoriti. Njegovo obećanje je uvijek istinito. Kreni.